Ovo je pitoma kupina. I pčele su tu. Sezona je počela od nekih dan. Uživaju. Tamo su pitome malne. One već prolaze cvjetovi, behari. Poneki ima još. Da li će biti drugo kolo, ne znam kako to hoda tamo. Ali tu je pitoma kupina. Uživaju tu. Gledajte vi kako one to radi. Puno je to pčeli. Pčelice, evo, to je napalo. Lijepo imat nešto od čega ćete i vi imat koristi, a i pčele. Znači imat ćete i od njih koristi, a i od ovoga što ste posadili. A ne samo da neko drvo, pa cvijet, pa nektar, pa polen, ovdje sve imamo na jednom mjestu. Ja više volim kad neka voćka se posadi i više već neko drvo koje nema od nje koristi. Na primjer, kestijan ima se koristi. Pitoma, kupina, borovnice, voće razno razno. Aronija pravo, dobro, da, rod, da, behar. Dobro, na primjer, lipa, ona da čajeve. Čajevi se mogu prodati. Imaju otkupne stanice ko neće pakovati i prodavati. Ali, na primjer, javor, to je drvo, treba čekati da ono ostari da bi ga posjeku, pa da bi nekom prodao to. To je već na duže staze. Već ovo nešto što možeš svake godine iskoristiti, to posadi i uživaj u tome i ti i pčele. Trešnje, višnje, razno razne ribizle. Ribizle su najbolje i najcjenjenije. Imaju najviše minerala, antioksidanasa. Kao ova kupina, divlja kupina, divlja trešnja. To je najljekovitije bilje. Najljekovitiji plodovi na svijetu su od aronije, crne ribizli, divlje kupine, divlje trešnje. Bobica zove, do duše, cvijet zove neće pčela, ali eto, zato ima korist za čovjeka. Za najteže bolesti, ove sam, koje sam nabrojao, su korisne. Ovo su divlje kupine. Fino vidimo kako pčele posjećuju. Ovdje zna biti dobro meda. A evo vidimo, ima sunca lijepa, što znači da moglo biti ovdje od ovog nešto. Ja sam izvrcao i sad čekam, molim Boga da bi bilo šta bude, kako bi pčele mogle naći nešto da bi opet moglo vrcati još jednom ove godine. Stacioniran je pčeljnjak, pa eto, nada postoji. A evo vidite, to je ta nada. Ovdje je blizu šume moj pčeljnjak, ima ovoga dosta. Što kaže, da će Bog da bude meda. Evo vidite, one su tu prisutne, razne pčele, iz raznih, hoću reći, iz raznih pčeljnjaka. Okolo, naokolo. Ovdje su blizu 4 pčelnjaka, a ima tamo malo dalje, jedno 500 metara dalje, ima još 5-6 pčelnjaka. Tako da, ko zna šta ovdje sad, čija je pčela došla, ali nema veze. I moje idu negdje tamo na drugu stranu, tako da rade, one neumorne su, rade. To je meni najvažnije, da ne spavaju. Kaže ovaj jedan specijalac, za pčele, neka ispitivanja su bila i kaže, pčela kad dolazi na primjer na ovu divlju kupinu i ako slučajno stane polen i nektar, onda ona u košnici jednostavno se dosađuje, na letu se sunča, dosađuje se unutra, ako šta zatreba u košnici, ona pomogne, ako ne treba,
Ne treba, znači, govorit, ne rade pčele, neće da idu, nešto nije u redu u košnici. Sve je u redu u košnici, ali to gdje one dolaze, momentalno je stalo i čekaju da proradi. Eto, to sam saznao jučer. To nekako oboje te pčele i prati ih. Ta istraživanja imaju stručnjaci koji to rade. Još uvijek posjećuju ovu žalfiju, kadulju. Evo, već dugo ona traje, ali novi cvjetovi izbijaju i nove pčele dolaze. One što su bile, one su otišle, neće više dolaziti. Ima i druge koje će posjetiti ovaj isti cvijet ili neki novi koji je već izašao. Medonosna biljka. Ove male, mlaji rojevi pomalo nešto rade, raduckaju, a ovi, boge mi, rade pravo dobro. Negdje su našli dobru pašu i rade, evo, već 2 sata to samo vozi. Sparina je dobra, a kad je sparina, tada je dobra paša. Tada se cvjetovi otvaraju i to bude, evo vidite, samo nosi. Dovlači. Milina jedna gledat, ljepota. Nadam se opet nekom vrcanju. Do 1. augusta, ako Bog da, bit će jedno vrcanje lijepo. Koliko vidim po ovom prilogu. Javljuje lijepo vrijeme. Livade ima mnogo, okolo nije pokošeno. Malina, vidjeli ste, kupina, sve to napreduje. Pčele obilaze, nemam šta reći, evo sad lipa dolazi. Ima nekoliko lipa okolo, pa eto, vidjet ćemo. Medno i meni i vama. Sretno, pozdrav.